a sve zajedno u prošle 4 godine negdje 1000 eura. I sad uspoređivati ovu vladu koja je odgovorna, koja radi i onu vladu koja zapravo nije napravila ništa. A neću reći da je kod nas sve divno i krasno. Ne, mi imamo problema i mi trebamo rješavati. A ova vlada na čelu sa gospodinom Plenkovićem, ona to može, ona to hoće i ona to zna. Sve one strateški ciljevi koji su zacrtani, oni su i ostvareni. Ovdje s nama nema ljudi iz Zadra, oni imaju svoje obaveze. Evo ja vas sve skupa pozdravljam u ime članova iz 9. izborne jedinice. Sasvim bi bilo ljepše da su i oni tu, ali čujte, obaveze su i oni moraju raditi i odraditi svoj dio u gradu, ali zasigurno će i oni dati doprinos da otok Pag doista dosegne razinu takav da imamo razloga biti sretni i ponosni Hrvati na ovome otoku. Htio bih još nešto reći o ulaganjima u sustav odgoja i obrazovanja. Mi imamo sad na raspolaganju 2.400.000 eura da bi se organizirala nastava, nastavni proces u jednoj smjeni. Ove godine počeli smo sa eksperimentalnom nastavom, odnosno cjelodnevna škola. Sad imate školu gdje djeca imaju i udžbenike, gdje djeca imaju i manevru, gdje djeca imaju i prijevoz. A pored toga, izvan nastavne aktivnosti su sve organizirane u školu. Do 2028. godine svi rođeni Hrvati i Hrvatice imat će mjesto u dječjim vrtićima, a do 2000, nadam se, 30. svi učenici u Hrvatskoj će ići u jednoj smjeni. Zašto to govorim? Zato što je to izuzetno važno za mentalno zdravlje naše djece. Vi znate da kad je nastava organizirana u 2 smjene, da se obično incidentne situacije događaju poslije podne. S tim ćemo zapravo napraviti to da će u školi vladati pozitivno ozračje. Dalje, mi ulažemo strašno puno, ne samo u objekte, nego ulažemo u ljude. Vi znate da je naša županija bila 70% okupirana, da je spaljena zemlja, a sad smo došli do toga da je to najrazvijenija županija u Hrvatskoj. Evo tu je gospodin župan, on će vjerojatno kasnije govoriti o nekim projektima, ali mi možemo biti ponosni. U ovoj županiji imamo i otoke, imamo i more, imamo i Ravne Kotare, imamo i Velebit. To je takva ljepota koju nigdje ne možete naći. Ono što ova vlada želi, a što radi uspješno i dobro, je doseći standarde Europske unije. Mi smo samo u 10 godina, evo, došli do razine od 70-75%. U sljedećem mandatu, u koga ja ne sumnjam, mi ćemo doći do 82% bruto nacionalnog dohotka po glavi stanovnika Europske unije. Nama je dosta ljudi otišlo, ali to vam je tako. Hrvati su imali bremenitu povijest i mi ulaskom u Europsku uniju se nama otvorile granice. Mi smo, rekao sam, sad u tom dijelu gdje ima 500 tisuća stanovnika u Europskoj uniji i otvaraju se mogućnosti. I ja čak nema ništa protiv da neki naši ljudi odu, ali da se vrati. Ali oni će se sad vratiti, zašto će se vratiti? Zato što će oni imati isto plaću i na otoku Pagu, i u Frankfurtu, ili ne znam, u Španjolskoj. I to je cilj ove vlade, to je cilj ovih ministara, da doista dosegnemo razinu da naši ljudi mogu živjeti od svog rada. Ono što isto tako želim ovdje reći, nema našeg junaka Domovinskog rata, nositelja 7. izborne jedinice, gospodina Tome Medveda, da ona vlada nije ništa napravila za hrvatsko građane. Ova vlada 8 godina, mi smo napravili već 4 veteranska centra, usvojili smo zakon o hrvatskim braniteljima koji daje hrvatskim braniteljima prava. Niko ovdje ne govori o beneficijama koje ima hrvatski branitelj. Nemojte nigdje dopustiti da neko kaže da hrvatski branitelj ima neke povlastice. Hrvatski branitelj ima ono što mu pripada po zakonu, a to je, ako je otišao u Domovinski rat braniti Hrvatsku, obraniti je, onda ima i pravo živjeti dostojno u ovoj hrvatskoj neovisnoj državi.
Mi znamo da nam je populacija hrvatskih branitelja sve starija i starija i njima sigurno treba skrbi njega. Imamo nažalost branitelja i koji nisu u brakovima, dakle oni su već ostarili, treba im zaštita. Veteranski centri će im zasigurno omogućiti ono što do sad nismo imali. I ja vjerujem da će i Zadarska županija, evo tu je i gospodin župan, raditi na tome zajedno sa gospodinom Davom i sa mnom, ako Bog da, nađemo se u Saboru, da i Zadarska županija dobije veteranski centar i da se možemo skrbiti o hrvatskim braniteljima. I još prije nego sam došao ovamo, pričao se sa prijateljem, onda on meni kaže, znaš što, moraš to reći tamo na skupu. Što? On meni kaže, rijeke pravde. A vi znate, vjerojatno ćete prepoznati, hladnokrvni maneken smrti koji je 40. neke godine na skupu Ljubljani rekao da će istići ruka pravde. A sad kad vi gledate što je ta ruka pravde, pobili su nam sve ljude na Blajburgu, to je njihova ruka pravde, a oni sad govore rijeka pravde. To on je zapravo isto. Gospodin Pantovčaka, koji ne znam što više, on više nije moj predsjednik, ne znam prije, on isto tako govori, mi ćemo uhititi, mi ćemo zatvarati, mi ćemo ovo, mi ćemo ovo. Vidite, kad je u pitanju korupcija, svako ima ime i prezime. U svim društvima, u uređenim društvima, neuređenim društvima imate toga. Ali ne može se reći bando prokleta, treba vas sve pokapsiti. Znači, vi ovdje svi po izričaju gospodina Milanovića, Peđe Grbina, Sandre Beljčić, Dalije Orešković, Katarine Peović, trebate biti, ne znam, pod njihovom, kad dođe, oni kažu 18. travnja, onda ćemo mi vas sve uhititi i staviti tamo negdje. E, a mi to nećemo dopustiti. Ja sam siguran da vi koji ovdje sjedite, da od vas nema dileme. Ali, što morate napraviti? Moramo otići svi zajedno još, izvući one ljude koji su neodlučni, koji se dvoume, možda će puhniti bura ili padati kiša pa će im biti teško. Ponesite kišobran, dajte im kišobran 17. travnja, neka iziđu na izbore, neka zaokruže listu broj 7 pobjedničke Hrvatske demokratske zajednice na čelu sa gospodinom Tomom Medvedom, pobjednikom Hrvatske vojske. Ja se nadam da će tome tako biti. Živjeli, Bog vas živio, živjela Hrvatska. Šemičeviću. Zadarska županija danas je jedna napredna regija, rekao je gospodin Šemičević, jedna od najnaprednijih, koja naravno želi biti još uspješnija. Županija je to u kojoj raste broj zaposlenih, raste gospodarstvo, koje su brojna ulaganja, a zasigurno će ih biti i više nakon naše pobjede 17. travnja. Pozivam župana Božidara Longina da se obrati. Ante, dobar večer, ja želim svima, dobar večer Nikolajcima, dobar večer i Novajcima, dobar večer i svim Pažanima, Paškinjama, svim kolegicama i kolegama, jesam Povljance spomenuo, jesam. Nikolajci i Povljance, dobro. Onda je malo čudno gledao, pripasam se, ali dobro. Sve vas pozdravljam srdačno. U ime Zadarske županije, često smo ovdje, družimo se već manje više i znamo svi. Samo u ovoj godini zadnjoj mislim da smo bili bar jedno 7 puta, što stranački, a što recimo kao župan, jel? I dobro da je tako, i treba i češće, trebamo se poznavati i trebamo jednom drugome reći i probleme, i dobre stvari, i loše stvari, to smo mi. To smo mi kao kolege, kao stranački, i kao oni koji vole svoj grad, svoju općinu, svoju županiju, svoju zemlju. To je ona ključna postavka s kojom je HDZ krenuo i koju HDZ do dan danas drži. Ovi su izbori pred nama, ostalo nam još nekoliko dana. Ajde, kažu, nikad čudni izbori. Ja znam da mnogima od vas je bilo i malo čudno kako se sad naša županija podijelila. Podijelili smo se na dvije izborne jedinice, ali to je sve jedno.
I deveta i sedma, to su naše udarne naše izborne jedinice i moramo mi dobiti premoćno. To je ključ naše priče. HDZ mora i u devetoj i u sedmoj povući maksimum. Malo pre me Radimir, profesor Šimičević, rekao, kaže, naša županija je bila okupirana, bila je spaljena, je, točno, ovi stariji se toga sjećaju, mladi ne. Mi tu i tamo to spomenemo, ali bolje da se ne sjećamo rata, jer ne treba se osvrtati previše iza sebe, treba to znati da se ne ponovi. No, međutim, danas smo mi jedna napredna, jedna moderna regija, jedna županija u koju se ulaže, jedna županija koja je, neću reći to skromno, ali zaista sam ponosan da sam župan Zadarske županije, jer smo mi u 5 godina zadnjih napredovali 7 stepenica na ljestvici uspješnosti i danas smo u vrhu, znači u vrhu kao jedna od 4 najrazvijenije županije u Hrvatskoj. Mi imamo danas aktuelnih projekata, dakle, oni što se sad rade u županiji, ovaj čas 600 miliona eura. Ljudi, to su nezamislivi novci, da je neko to pričao prije 15 godina, rekli mi što vi pričaju, kako gluposti. Mi imamo sad spremnih projekata za sljedeći mandat, preko 1 milijardu eura. To je nezamislivo. To je šansa generacije, to je šansa stoljeća koju moramo iskoristiti da bi dosegli ono što je malo prije govorio prije mene, da bi dosegli taj nivo kvalitete života i infrastrukture koju ima Europa, onda smo sigurni da neće niko ići. Iako, zahvaljujući ono što sam prije rekao, mi smo županija u koju se useljava, a ne iz koje se iseljava. Da bi sada brali projekte koje smo napravili u zadnja 2 mandata, to bi bila trocifrena brojka, ja mislim, od luka, lučica, vrtića, ne znam, škola, cesta, bolnica jedna, dom zdravlja, dnevne bolnice, to je svaki dan, evo, svaki dan se nešto događa. Mi smo neki dan otvorili centar zbrinjavanja otpada i tu smo prvi opet u Hrvatskoj, najmoderniji 100 miliona eura. Premijer kaže, pa kad ste ovo napravili? Pa ja kajem, evo, kad? Zadnje 3 godine. To je strašno, kaže. A on dolazi u petak ujutro u 9 sati u Zadar i donosi sa sobom ugovor 25,5 miliona eura za otoke, od čega ide Pagu za Solanu, odnosno ja kažem ovaj muzej soli, i za školu. Dakle, uvijek se, svaki tjedan se nešto događa, svaki tjedan. To je, tako se radi, to je ono što mi hoćemo, na koji način stvoriti samo bolje uvjete, što bolje uvjete života za svakog našeg građanina, za svako naše dijete, za svaku našu majku, to je budućnost koju nudi Hrvatska demokratska zajednica. I ovo što sam ja nabrojio za Zadarsku županiju, ja ću reći da to nije plod slučajnosti. To nije došlo slučajno. Dugo smo ovdje, dugo se znamo. Pored toga što je Zadarska županija danas postala sinonim za uspjeh, ima još jedan simbol koji je krasi, a to je da 34 godine u Zadarskoj županiji vlast obnaša Hrvatska demokratska zajednica. Uspjeha. To je ključ uspjeha. Ja sam tu od 89. godine, vidim tu i kolega koji me znaju iz tih vremena još. Mi smo 2 puta u Zadarskoj županiji, dakle na državnom nivou kad smo izgubili, uvijek prosto, izgubili smo korak. Prvi puta kad je došao pokojni Račan, drugi puta kad je došao Milanović. U ta 2 mandata, dakle tih 8 godina, u našoj županiji se nije dogodilo ništa. Zašto ja to govorim?
pa da upozorite sve svoje koje znate. Ljudi, ako padnemo opet, ne daj Bože, dogodit će nam se kao onda, da 4 godine će biti mrak, da se ništa neće napraviti, ništa neće dogoditi. Ja sam 10 godina vodio evo, luku Gaženica, o kojoj ste puno čuli. To je luka koja je dobila 2019. nagradu u Hamburgu za najbolju putničku luku na svijetu. Znači u konkurenciji 164 luke, najbolju, ocjenu za najbolju putničku luku na svijetu. Imali smo gotov projekt, imali smo novce koje su bili na računu. Tada je došao ministar Hajdaš Dončić, uzeo je projekt, stavio ga u ladicu. Dakle, novci na računu od EBRD-a. Kaže, napravio je kontejnerski, ne znam od vas ko se toga sjeća, stavio je 2 kontejnera na kontejner, kaže, to je za vas u Zadru dosta. Ovo vam je sve i nećete dobiti više. 4 godine taj projekt je ležao, došli smo ponovno na vlast, izvukli ga iz ladice. Hvala Bogu ljudima koji su nas razumjeli, iz banke, iz EBRD-a i pustili ponovo taj projekt. Danas imamo terminal putnički u luci, 25.000 metara kvadratnih neto prostora koji smo sagradili u prvom mandatu ovome, znači u 4 godine sagradili smo 25.000 metara neto kvadratnih prostora. Koji se diči, stranci kad dođu, kaže, ovo nismo vidjeli ovakvu luku nigdje. Nigdje. Znači ovo ja govorim sa gledišta pozicije moje župana i šta, kako je Hrvatska danas. Kao što je naša županija priznata i uspješna, tako je naša mala, a ljubljena i najljepša zemlja na svijetu Hrvatska, priznata i uspješna u okviru Europske unije. Koja je ta zemlja u Europskoj uniji ušla u prostor Schengena i Eurozonu isti dan? To niti jedna nije. Niti jedna. Da ne nabrajam kako je naš premijer i koji status naš premijer ima u Briselu. I kako on tamo razgovara s bilo kim od njih. Dakle, taj status jedne male zemlje koja ima svega 4 miliona stanovnika nema niko u Europi. Nema ni šire. I to se treba, to se stječe radom i trudom. To je ono kad sam rekao prije, ništa nije došlo slučajno. Ni ovu županiju ništa nije došlo slučajno. Sve je to plod jednog velikog truda, jednog velikog rada i zajedništva. Zato se mi zovemo Hrvatska demokratska zajednica. Naše zajedništvo je uvijek to koje moramo poštivati i njegovati. Dolazimo do izbora koji su nam sljedeću srijedu. I tu se bacaju klipovi koje kakve pod noge i tu se pričaju koje kakve floskule koje nemaju veze s ničim. Moram vam to kazati. Nemojte nasjedati na koje kakve stranke, strančice, lidere neke nove koji se pojavljuju na ovom sazvježđu, ne znam već kako li se zovu. Ovo su izbori između crvenoga i plavoga. Sve ovo između ne vridi ništa. Crveni koji žele zavladati, vi imate 16 lista ovdje na vašem odboru, u vašoj izbornoj jedinici. 16 lista. Samo je jedna prava, plava boja Hrvatske demokratske zajednice. Sve drugo je crveno. Svaki glas koji se prospe, a da ne ide na plavu stranu, da ne ide na Hrvatsku, da ne ide na stranu Hrvatske demokratske zajednice, je bačen glas. Prijateljice i prijatelji, bačen glas. Jer neki od ovih koji se pretvaraju, nismo mi, mi smo ne znam, nešto, mi smo domoljubi veći od, ne znam, ma ko je veći domoljub od nas? Ko je to veći domoljub od nas? Mi smo veći Hrvati, koliko ste vi Hrvati? Od metar i, od 2,73 metra, koliko? Da ste vi? Svaki ima priliku dokazati se, pokazati se i radom i trudom i zalaganjem
pokazati koliko voli svoju domovinu, svoju kuću, svoju općinu, svoj grad. Svi ti su spremni sutra ujutro, dakle 18. koalirati sa SDP-om. Svi. Zapamtite to dobro. I morate to reći. Vi ste ti apostoli koji će ove tri dana reći ljudima, prijateljima, rodbini i ovim mlađima. Nemojte rasipati glasove, jer to je bačen glas HDZ-u, to je kontra nas. To su ključne poruke koje vam ja želim reći. Ja vjerujem u vas, neću dužiti, bilo je dosta govornika prije mene. Ja znam da vi to dobro znate, ali valja što nam to napomenuti. Čuvajmo ovo što imamo. Čuvajmo ovo što imamo, pred nama je svjetla budućnost. Pred nama je nešto što nam se smiješi i što ne smijemo propustiti. A propustit ćemo onda ako Hrvatska demokratska zajednica ne pobjedi. Jedina stranka koja može voditi državu, jedina stranka koja ima kredibilitet vođenja Hrvatske države je Hrvatska demokratska zajednica. Niko drugi. Ali baš niko drugi. Ja vas u to uvjeravam, a kažem zašto, kad sam prije spomenuo ovo što nam se smiješi, pa to je omotnica nova, žao mi je da nije ministar Erlić s nama, koja je pred nama u mandatu, koja je pred nama 25 milijardi eura. Ako to propustimo, a propustit ćemo samo, ako ne budemo pametni. Dakle, sa vjerom u vas, sa nadom u pobjedu, ja vas pozdravljam i vidimo se onda kada 17. zaokružimo Hrvatsku demokratsku zajednicu i kad pođemo mirno leći, jer nas neće boliti glava, a ako se dogodi drugačije, onda 4 godine ćemo imati glavu bolju u gadnu. Boga živio i stojite mi dobro. Županu Lopinu, naravno hvala svim našim govornicima koji su potvrdili samo ono što znamo. 17. travnja ćemo pobijediti i opet ćemo formirati vladu, treći mandat, povijesni mandat za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Ne treba zaboraviti broj 7 jer to je broj naše pobjedničke liste, kako i u 7. tako i u 9. izbornoj jedinici. Znači, kad razgovarate pogotovo sa svojim starijim sugrađanima i sumještanima, samo recite broj 7 kako su se složili naši kandidati. Bitno je zaokružiti Hrvatsku demokratsku zajednicu. A naši kandidati, i ovdje je gospodin Šimičević, gospodin Dabo, spremni su za sve izazove. Biće još idućih nekoliko dana u kampanji, u žestokoj kampanji. Dajmo jedan pljesak ohrabrenja, pljesak podrške. Hvala svima što ste bili da ovako veliko broje večeras s nama u Kneževom dvoru. Vidimo se, idemo u pobjedu, idemo živi, jedina, vječna i snažna Hrvatska.